donošenje, razgovor. Dakle, protekla dva dana, a danas je bio treći, održali smo naraton festival pripovijedanja, dakle okupljeni oko čitanja i pričanja priča. Intenzivno smo se družili na različitim lokacijama naše knjižnice, u središnjoj našim ograncima i na različitim mjestima u našoj županiji. Dakle, prigodno čitanje, pripovijedanje. Ali vrijedi podsjetiti na sve ono što smo radili u proteklih godinu dana. Dakle, negdje prije godinu dana otvorili smo novu knjižničnu stanicu u Kožinu. U travnju prošle godine u Providurovoj palači otvorili smo novi ogranak grad. A intenzivno ovih dana su u pripremi novi odjel u prožetku naše zgrade središnje knjižnice, dakle novi odjel za mlade. I tu, nakon što završimo naše druženje i program, ovdje imamo jedno malo iznenađenje za one koji budu raspoloženi. Kao što sam rekla, proteklih godinu dana radili smo dosta. Početkom ove godine priveli smo kraju projekt Uključi se knjigom. Projekt sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda. Tehničku podršku pružala nam je Razvojna agencija i pozdravljam sve njene predstavnike koji su ovdje s nama. Dakle, nije to bila samo tehnička podrška, nego i svaka druga koja nam je bila potrebna u provedbi tog projekta, u kojem smo održali 410 radionica osnaživanja osoba s invaliditetom, članova njihovih obitelji i, naravno, vidjeli ste kad ste dolazili, dobili smo novu bibliokomodi. Krenuo je, obilazi stajališta i želimo mu dugo putovanje i puno kilometara.